i odgovornošću prema onima koji su na samostalnosti u njihove Hrvatske položili život. Ove godine obilježava oko 30 godina od osnutka Osječko-baranjske županije, kada se sukladno novom teritoriju proslavi dana županije Osječko-baranjske, 30 godina smo proslavili, razgovarali smo naravno i neke informacije, neke podatke smo javno izrekli koji su vjerojatno vama interesantni. Naravno ja ću se nadovezati na dvije stvari koje su vrlo bitne, koje smo pripremali i jednu stvar koju naravno do sad ste prvi put čuli u javnosti je izrečena. To je da će se u Belom Manastiru, u vojarni, vratiti nazad i aktivirat će se ponovo vojarna, vratit će se nazad Hrvatska vojska, što je vrlo dobro. Prvenstveno i kroz demografski, gospodarski i naravno sigurnosni smisao kad govorimo o Baranji i govorimo o istoku Hrvatske. I županije, ovu lijepu